Gospođe i gospodo, poštovana rodbino, sada smo izmijenili redoslijed kako je ovdje zapisan. Jedan molbu gospodina Mijatovića koji će vam se kao autor obratiti na koncu ovog predstavljanja. Isprika rodbine koju sam propustio pozdraviti u uvodnom dijelu. Kao urednik ove knjige želim se zahvaliti Anđelku Mijatoviću na trudu koji je uložio u pisanju ovoga dijela, svim suradnicima koji su radili na ovoj knjizi. Posebno se zahvaljujem nakladniku Ziralu koji nam je ustupio niz fotografija s kojim je obogaćena ova knjiga. Želim se također i zahvaliti gospodinu Leki koji nam je ustupio i ovu prostoriju u hotelu Sheraton, jer smo dobro procijenili da prostorija naša u školskoj knjizi neće biti dovoljno velika da stanu svi koji su bili zainteresirani doći na predstavljanje ove knjige. Prije nekoliko tjedana objavljen je fejton na temelju Mijatovićeve knjige koji izlazi u Jutarnjem listu o Brunu Bušiću uz nekoliko uvodnih napomena u kojima je rečeno da je on kontroverzna politička ličnost i izraženo je čuđenje kako do današnjeg dana nije otkriveno ime ubojice. Dame i gospodo, mislim da mi nećete zamjeriti. Budući da su moji prethodnici, sam autor će nakon mene rekli što je trebalo reći o ovoj knjizi, o Brunu Bušiću, ja bih iskoristio uz vašu suglasnost ovih nekoliko minuta koje mi stoji na raspolaganju da bi u povodu knjige o Brunu Bušiću progovorio o temi našeg hrvatskog odnosa prema novijoj hrvatskoj povijesti, a u svjetlu događaja koji se mogu evo pratiti u zadnjih dva mjeseca. Vjerujte mi, onako kako ja osjećam, da niti Bruno ne bi imao ništa protiv ovakvog priloga u prezentiranju ovog njegovog djela. Zašto se kaže za Bruna Bušića da je kontroverzna osoba? Zbog toga što u hrvatskoj povijesti 20. stoljeća nema niti jedne političke ličnosti za koju se ne govori da je kontroverzna. Postavlja se pitanje zašto je to tako kod nas? Zašto to nije tako kod drugih naroda? Odakle to da u Hrvatskoj ne možemo, nakon što smo stvorili državu i 20. godina živimo u njoj, uspostaviti jedan politički konsenzus oko temeljnih vrijednosti, događaja i osoba iz naše novije povijesti? I zašto se u Hrvatskoj događa da stare rane ne možemo zacijeliti, ne mogu zacijeliti, a da nove na novo otvaramo. I da hipoteke kojim se želimo riješiti, ne samo da ih se njih ne rješavamo, nego ih ostavljamo idućim naraštajima. Jedan od bitnih razloga leži u činjenici da je hrvatski narod dočekao 45. godinu sa dvije vojske od koja je svaka imala oko 300.000 vojnika. Takva podjela nije postojala niti u jednom narodu. I ona je naravno ostavila traga sve do današnjeg dana. Ali nije to jedini razlog. Mi smo bili duboko uvjereni da će procesom stvaranja Hrvatske države i Domovinskom ratu ta podjela biti naviđena i da ćemo mi kao i druge nacije uspostaviti jedan normalan odnos prema vlastitoj povijesti, a mi smo svjedoci danas da je on još uvijek posredovano onim ideologijama i onim politikama koje su obilježile hrvatsku povijest 20. stoljeća. I zato nema ličnosti koja u Hrvatskoj bi bila proglašena nekontroverznom i zato je i Bruno Bušić tako označen. Jer mi ne imamo, s obzirom na naše te političke podjele, nacionalne suglasnosti, što svjedoči o tome da proces sazrijevanja hrvatske nacije u tom smislu nije završen.
Ne može se to objasniti samo pluralizmom i pluralističkim pristupom povijesnim temama, nego se mora otvoreno reći da se kod nas oživljavaju te prevladane ideologije. Ja ću s vašim dopuštenjem nabrojiti samo ono što se dogodilo u zadnja dva mjeseca da bi ilustrirao tezu o tome kako nemamo racionalan i odgovoran odnos prema povijesti i kako stalno obnavljamo ideje i politike koje ne vode u usaglašavanju i jednom relaksiranom odnosu prema hrvatskoj povijesti, nego novim političkim podjelama sa teškim posljedicama za našu budućnost. Bruno Bušić je sanjao hrvatsku državu i bio uvjeren da će ona nastati. Nitko od nas nije sumnjao u to. Gledali smo poprijeko onoga koji bi izrazio sumnju, a moram reći i onoga koji bi produžio vijek trajanja one države. Očekivali smo, Ferdo Bušić se smije, sjeća se tih naših razgovora, da ćemo i prije ostvariti hrvatsku državu. Ali Bruno Bušić nikada ne bi mogao pomisliti da će u hrvatskoj državi, stvarana kroz domovinski rat i kroz golemu žrtvu, biti moguće da predsjednik te države koji je dva puta izabran na izborima izjavi neophodna je bila partizanska osveta. To nikada nitko nije rekao za vrijeme one države i onoga sustava protiv kojeg smo se borili. Je li itko od nas to mogao pomisliti? Je li Bruno Bušić to mogao pomisliti da je to moguće? Ono što se danas događa u hrvatskoj državi graniči sa apsurdnim i neshvatljivim. A pogotovo kada vodimo računa da je taj isti čovjek prije 20 godina, za 10. travnja rekao da je to dan kada smo mi pobjedili, da mi ne trebamo ići u Jasenovac, Nice, nikome ispričavati. Kako je moguće da iste osobe koje te stvari govore uvijek imaju neku kurentnost u hrvatskoj politici? Ne svjedoči li to o našoj političkoj nezrelosti, neudovoljnoj našoj sabranosti i našem neadekvatnom odnosu prema našoj povijesti?